Čestitajući veliki praznik rimokatoličkim vjernicima, nadbiskup vrhbosanski kardinal Vinko Puljić poručuje da bez Isusa nema božićne radosti i božićnog mira. Ljubav je bit Božića, Bog koji je ljubav, obukao je našu ljudsku narav, utjelovivši se po Duhu Svetom u krilu blažene Djevice Marije, koja ga je rodila u božićnoj noći. Tako nam se Božja ljubav očitovala u božićnom djetetu. Vjernici Božić proslavljaju i u Prnjavoru. Badnji dan koji prethodi Božiću, vjernici su obilježili kao dan posebne pokore, posta i odricanja i počeli ga na jutarnjoj misi Zornici. Noćas, dan rođenja Isusa, vjernici dočekuju na ponoćnoj misi. Župnik Vlade Lukenda u božićnoj poruci vjernicima kaže da je Isus svojim rođenjem ljudima darovao ne samo vremeniti, nego i vječni život. Božić nije proslava nečeg što je bilo, ili nije samo proslava nečeg što je bilo, nego dan koji treba danas i uvijek biti. Božić nije prošlost ili budućnost, nego sadašnjost. Božić, današnji Božić, je dan u koji bi se Isus Spasitelj želio roditi u svakoj ljudskoj duši. Prnjavorski župnik se u svom obraćanju osvrnuo i na čedomorstvo kao oblik nepoštovanja Božjeg dara o vječnom životu, ali i na poslodavce koji trudnim radnicama daju otkaze. Kao paradoks, jaučemo zbog katastrofalne demografske slike, a spriječavamo rođenje novih života. Zato je radosna poruka Božića života. Volimo život, radujemo se životu. Zahvaljujemo Bogu za život, branimo živote, poštujmo tuđe živote. U župnu crkvu u Prnjavoru ove godine stiglo je božićno vitlemsko svjetlo mira koje se pali u pećini Isusovog rođenja i nakon toga donosi u Beč, Zagreb i Banja Luku. Unutrašnjost crkve, krase i jaslice jedno od obilježja katoličkog Božića koje predstavljaju prikaz Isusovog rođenja. Na ovogodišnjem Božić festu, održanom prije nekoliko dana u Banja Luci, organizacije katoličke crkve, dvije nagrade za najljepše jaslice stigle su u Prnjavor. Nagradu u kategoriji srednjoškolci i odrasli osvojila je Marijana Sigismundi, a u kategoriji djece do petog razreda Sara Matija Moreti. Služba na Božić u crkvi u Prnjavoru bit će održana u 10 časova, u crkvi u Štivoru u 12 časova.